U povodu dešavanja na posljednjoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona saopćenjem za javnost danas se oglasio Županijski odbor HDZ-a Bosne i Hercegovine Soli. Saopćenje prenosimo u cijelosti. Županijski odbor Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine posve sramotnim i čisto politikanskim drži potez Ive Divkovića i Zlatka Šimića, dvojice SDP-ovih zastupnika u Skupštini Tuzlanske županije, kada su na posljednjem skupštinskom zasjedanju kod izmjene poslovnika o radu Skupštine Tuzlanskog kantona potegnuli pitanje vitalnog nacionalnog interesa. SDP-ov dvojac iz reda Hrvata usprotivio se naime da se skupštinski kolegij proširi zastupnikom stranke koja nema svoj klub u Skupštini. Njihova je ljutnja što će o radu Skupštine suodlučivati jedan zastupnik HDZ-a BiH bila tolika da su se pozvali na najviši parlamentarni institut zaštite interesa jednog konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini. Zaprepašćujuće nedemokratski bio je način na koji su Divković-Šimić pokušali obmanuti cijeli skupštinski saziv, kršeći isti taj poslovnik čijim se izmjenama i protive. Najprije su sagovornice izrekli neistinu da je odluka o vitalnom nacionalnom interesu donesena na klubu Hrvata, a onda su nakon jednosatne manipulacije zastupnicima i intervencije Mije Krešića da on kao treći član nije prisustvovao zasjedanju kluba i da sastanka članova kluba zapravo nije ni bilo, to i priznali pred ostalim zastupnicima. Veliko je licemjerstvo to što su se na zaštitu hrvatskog nacionalnog interesa pozvali Zlatko Šimić, koji je na izborima 2010. godine dobio toliko glasova hrvatskih birača da ne bi mogao ući ni u savjet prosječne mjesne zajednice, a kamoli u županijsku skupštinu, i Ivo Divković, član kluba matematičara iz federalnog parlamenta, za kojeg je 5/3 od 17 kada je trebalo neustavno delegitimirati izbornu volju hrvatskih birača u federaciji. Naprijed izrečeno je veliko licemjerstvo, a krajnje licemjerstvo SDP-ova hrvatskog dvojca, što su vitalni hrvatski nacionalni interes istaknuli zbog poslovnika, a ne zbog značajnijih ustavnih pitanja, kakva su uporaba hrvatskog jezika, pristup javnim službama i dalje. Zlorabeći izborni mandat, Divković-Šimić nisu ni tajili da istupaju u ime SDP-a, da im je pripadnost narodu i pogodnost da su stranačka većina u klubu hrvatskog naroda bila tek način ostvarenja presedana u parlamentarnom životu Tuzlanske županije. Građanski su plašt nakratko zamijenili nacionalnim u 10. satu skupštinskog zasjedanja, kada je bilo bjelodano da je politika, među ostalim politika prema narodima njihove stranke, od sebe rastjerala sve druge parlamentarne stranke. Salto mortale, kakav je izveo duo Šimić-Divković, izmjenu poslovnika je u dnevni red uvrstio SDP, a kasnije se borio protiv toga. Bio je osvetnički potez SDP-ovih očajnika, a ne ugroženih pripadnika naroda koji nema opravdanja.